Sve je spremno za 20. smotru folklora koja će se održati u Otočcu u organizaciji Gradskog pučkog otvorenog učilišta Otočac. Ove godine svjedočit ćemo smotri u proširenom izdanju koja će trajati od 7. do 15. lipnja. Razlog tome su novi sadržaj i veliko zanimanje brižnih njegovatelja etno tradicije i kudova za ovaj središnji događaj u kojemu se ogledaju svi aspekti očuvanja tradicijske baštine Like. Do sada se za smotru prijavilo 18 kudova. Jedan od njih je i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula pod vodstvom predsjednice Mandice Rukavine. Široka kula vam se nalazi 12 km od Gospića. To je jedno malo ličko selo koje evo sada od 2013. godine ima kulturno-umjetničko društvo. Naše društvo okuplja zaljubljenike u tradiciju ličkog kraja i specifičnost našeg društva je što zapravo imamo jako malo ljudi iz Široke kule, a okupljamo ljude iz Ličkog Osijeka, Perušića, Gospića, pa evo moramo se pohvaliti iz Zagreba, Ličkog Cerja, znači ljudi dolaze iz Zagreba na probu, iz Lovrana, evo jedan gospodin sa Plitvica, jedna gospođa. Tako da mi zapravo nismo iz Široke kule, ali pronosimo ime Široke kule i Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva u nekom novom pozitivnom svjetlu, s obzirom da svi znamo kako je Široka kula stradala u Domovinskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. Društvo redovito sudjeluje na smotri folklora u Otočcu, na manifestaciji Jesen u Lici, obilježavanju Dana grada Gospića te na svim važnijim događanjima u gradu. U rujnu svake godine održava večer folklora u Širokoj kuli, a krajem godine godišnji koncert. Kruna dosadašnjih nastupa bilo je sudjelovanje na snimanju serijala Lijepom našom u siječnju te Advent u Zagrebu u prosincu 2018. godine. Mi smo imali jako puno nastupa s obzirom da smo mlado društvo, imamo puno poziva. Nekako smo se u kratkom roku probili na tu folklornu scenu da sada pariramo drugim društvima i nije to nikakvog natjecateljskog karaktera, ali naravno da svako želi biti bolji u bilo kom predstavljanju. Mi se trudimo što bolje predstaviti svoj kraj. U sklopu 50. brodskog kola njihova bivša voditeljica ponijela je titulu druge pratilje na izboru za najljepšu Hrvaticu u narodnoj nošnji. Na prošlogodišnjoj 19. smotri folklora u Otočcu njihov član Ivan Delač osvojio je prvu nagradu za najoriginalniju mušku nošnju. Iste godine sudjelovali su i na reviji obnovljenih narodnih nošnji. Tu uglavnom sudjeluju društva koja dolaze iz kraja koje je razoreno ratom. Znači, ti krajevi nemaju narodnih nošnji izvornih, tako da zato je oformljena ta manifestacija gdje se prezentiraju te obnovljene narodne nošnje. Mi smo tu sudjelovali sa 4 para i dobili smo pohvalu za uspješne rekonstrukcije 4 nošnje. Brojni su nastupi i za ovog vrijednog kulturno-umjetničkog društva. Proputovali su gotovo cijelu Hrvatsku, a ove godine planiraju i prve nastupe izvan granice Lijepe naše. Imamo plan to jest već smo zaplanirali i već putujemo, tako da idemo u 13. i 14. 7. u Sombor u Vojvodinu kod jednog hrvatskog kulturnog društva u Vojvodini. Tamo ćemo sudjelovati na Međunarodnom festivalu Marijanskih crkvenih pjesama. I u 8. mjesecu idemo u Žepče, tako da to će nam biti neka prva putovanja van granica. A velim, Hrvatsku smo prošli cijelu, tako da još nismo išli dalje Šibenika dole, ali nadam se da ćemo i to uskoro. Društvo danas broji 30 aktivnih članova. Oni djeluju kroz folklornu sekciju koja obnavlja, njeguje i izvodi izvorne pjesme i plesove Široke kule i okolice, te razne ličke običaje. Aktivno se radi na prikupljanju originalnih dijelova te izradi kvalitetnih rekonstrukcija ličkih nošnji. U sklopu folklorne sekcije djeluje i dječja folklorna skupina. Mi uglavnom izvodimo izvorni folklor Like. Znači, tu se radi o folklornoj građi recimo od 1890. godina do recimo 50. godina prošlog stoljeća. Tu već ulaze neke novije pjesme koje su se pjevale recimo moji roditelji. Tako. Znači, izvodimo i stariju varijantu i noviju varijantu i trudimo se tako i sa nošnjama imati i stariju i noviju varijantu. Jer sve je to ušlo u međunarod i to je sve postala tradicija, tako da mislim da svaki novitet iz recimo 50. godina se svakako može uklapati u naš repertoar, tako da mi se trudimo na što bolji način. Radimo svakakva terenska istraživanja, surađujemo sa institutom u Zagrebu, sa našim muzejom u Gospiću, tako da mislim da smo dosta dobro potkrijepili tu našu građu koju u stvari
ne znamo. Neki od članova KUD-a putuju i po 200 km da bi došli na probe. U čemu je posebnost ličkog folklora, pjesme, a i samog KUD-a Široka Kula, ispričali su nam oni sami. Obožavam lički folklor, obožavam, tim se bavim već 20 godina. Došao sam kod ove, kako ih ja zovem, kod dece, jer sam tako emotivno za to vezan i to mi je tako, ne znam šta bi drugo rekao. Pjesme su dušu, mislim da ne mogu opisati kako su mi pjesme te ličke prave, jer inače o društvu gdje sam bila, to nisu baš bile, jesu ličko društvo, ali nije bilo baš ovakvih pjesama. Ovo nisam još nigdje srela, ja sam 25 godina član folklora, ali ovo nisam, ko u Kuli, nisam nigdje srela. Široko Kuljani su došli na Plitvička jezera, dolaze. Nije ni jedno prošlo da ja nisam u klompama na feder odigrala s njima i rekla sam, tim su, jednostavno su tim, evo. Na 20. smotri folklora u Otočcu prikazat će se običaj zbora kod Svetog Mateja u Širokoj Kuli pod nazivom Ide jesen, ide Sveti Mate. Pratit će ih stručna komisija u čijem je sastavu Ivan Ivančan, Josip Florijan i Katarina Bušić. Za ove folkloraše predah nije opcija. Pa tako i vikend prije nastupa u Otočcu, oni putuju u Semeljce na 17. smotru folklora Kolo na Vrbaku. Tamo će još jednom pronijeti ličke običaje i pjesmu, kako to samo oni znaju.